Gospodine Kneževiću, već dugo govorite o duvanskom kartelu i optužujete biznismena Stanka Subadića Caneta i premijera Crne Gore Mila Đukanovića ne samo za šverc cigareta i pranje para, zbog čega su inače predmet interesovanja nekoliko tužilaštva, već i za čitav niz ubistava. Ali za početak da krenemo od informacije koju objavljuje magazin Dan iz Podgorice, u kojoj se kaže da je tužilaštvo u Bariju dostavilo srpskom tužilaštvu, federalnom tužilaštvu u Bernu i nemačkom tužilaštvu podatke o sumnjivim finansijskim transakcijama koje je to tužilaštvo istražilo kada je u pitanju šverc cigarete. Šta je vama poznato od ovih informacija? Pa evo, oni očigledno kao dobri istražitelji krenuli su tragom novca. To je uopšte poznato da je to u stvari najbolji način kako doći do toga šta se zaista radilo u tom cijelom poslu i ko je najviše profitirao. Radi se, pretpostavljamo, dva računa, dvije firme. Jedna je Dalvic, koja je imala svoje račune na Arapskoj banci na Kipru, i drugi je firma Kodex u Liechtensteinu, sa koje su išle isplate vlasnicima tog posla. Tako da pretpostavljam da je to jako bitan detalj za bilo koje zainteresovano tužilaštvo, da nastavi dalje sa istragom i da tačno utvrdi koji u stvari najviše profitirao od tog posla. Ja sumnjam da su to gospodin Subotić i gospodin Đukanović. Recite. U ovom trenutku postoje tri optužnice. Dakle, postoji optužnica u Bariju, postoji optužnica Beogradskog specijalnog tužilaštva i postoji švajcarska optužnica. Ako se ne varam, na švajcarskoj optužnici nema nikoga od ljudi koje vi pominjete. Dakle, tamo nije ni Stanko Subadić, ni premijer Crne Gore Milo Đukanović. Jesu to korektne informacije? To su korektne informacije. Švajcarska optužnica je optužnica protiv Italijana koji su bili privremeno ili stalno nastanjeni u Švajcarskoj i koji su upravljali ili prali novac iz takozvanog italijanskog posla. Nekoliko puta sam rekao, postojala su dva posla šverca cigareta. Jedan je italijanski posao koji se odvijao na relaciji Crna Gora-Pulja, a drugi je takozvani srpski posao u kojem u jednom određenom procentu treba uvrstiti i posao sa drugim republikama bivše Jugoslavije, a i neke transporte cigareta koji su išli prema nekim drugim zemljama Zapadne Evrope. Ali uglavnom, ajmo za ovu situaciju nazvati taj posao srpskim poslom. Dakle, postojale su dva posla. Jedan je italijanski, koja je vodila ova grupacija na čelu sa notornim mafijašom Della Torreom i Savinom, koji su jednostavno u svim mafijaškim evidencijama, kako u Italiji, tako i u čitavoj Evropi. I ta optužnica je bila okrenuta na njih. Neki su po toj optužnici već i osuđeni, ali se ona na fonu te istrage bavi i pomenutom gospodom iz naših krajeva, navodeći konkretno gospodina Đukanovića, doslovce citiram, kao šefa crnogorske mafije. Tako ga... Govorite o optužnici iz Švajcarske. Govorim o optužnici iz Švajcarske. Optužnica iz Italije je optužnica koja... Ajde, dozvolite mi samo digresiju, zadržimo neki trenutak na ovoj optužnici iz Švajcarske. Da, ja sam čuo takođe, ali to su sve interpretacije, jer u ovom trenutku ona nije javna. Ona nije objavljena. Ja ću vam je dati, pa je vi objavite, može li tako? Ja imam. Imate optužnicu? Da. Dobro. Daću vam ovo sve što govorim, možete tamo naći. To se pominje, gospodin Đukanović. Pominje se gospodin Đukanović. U medijima je bilo špekulacija da se pominju ne samo dve firme koje su naplaćivale taksu za tranzit cigareta u Crnoj Gori, već i da se pominju i gospodin Đukanović, njegovi privatni računi, računi familije, prijatelje i tako dalje. Je li to tačno ili nije? Ta švajcarska optužnica koncentrisana je na pranje novca koji se desio u pokrajini Chiasso, u Luganu i u jednom malom mjestu, u pokrajini Ticino, izvinjavam se, u Luganu i u Chiassu, i na njihovim bankarskim računama. Ona se deskriptivno bavi sa gospodinom Đukanovićem i sa njegovim bratom. To je interesantno, to je jedan novi moment. Opisujući ih kao centralni crnogorski akteri ovog mafijaškog posla. Ja ću vam je dati i vi možete da je prikažete svojim slučajima. Ali u njoj nema računa familije Đukanović, tranzita para prema prijateljima njegovim i tako da je. Što je bilo predmet špekulacije medija? Ima deskriptivno, ali mislim da nema u tačnim navodima, nemaju brojevi računa, nemaju iznos i tako dalje. To mislim da ima gospodin Chelsea, jer je to išlo sa računa firme Kodex iz Lichtensteina. Stanko Subotić se nalazi u beogradskoj optužnici, on je optužen i u Bariju. Gospodin Đukanović nije optužen. Njega optužnica pominje, ali on nije optužen. Ostalo je sporno da li se on pozvao na imunitet ili nije, koliko sam ja uspeo da vidim iz informacija iz italijanske štampe, ordinira informacija da on nije optužen zato što ima imunitet, ali se nigde ne pominje da ga je on tražio. Zapravo da se pozvao na imunitet. Ok, on se pozvao na imunitet, ali to je jedna mala igra riječi koju on pokušava da koristi. 2005. godine ta istraga, Direzione Investigativa Antimafija, tako se zove, Direkcija za antimafijašku istragu u Bariju, predala je sudu u Bariju dokumente do kojih je došla i zatražila saslušanje gospodina Đukanovića. On je to izbjegavao koristeći različite razloge. 2006. godine, kao što znamo, 2 mjeseca nakon referenduma, on je povukao se iz politike i ustupio svoje mjesto gospodinu Šturanoviću, da bi se na volšeban način, vrlo iznenada, 2008. godine u februaru vratio na tu istu funkciju i 28. marta 2008. godine pojavio se pred gospodinom Šelsijem. Da, ipak se pojavio. Da, on se pojavio, ali se sada već pojavio kao predsjednik vlade. Postoji bilateralni ugovor Republike Italije koji najvjerovatnije vuče korijene iz bivše Jugoslavije. A on glasi ovako da onaj ko je predsjednik države, ko je predsjednik vlade i ko je ministar spoljnih poslova ne može biti suđen u toj zemlji. Dakle, onoga trenutka kada se ponovo vratio na vlast, gospodin Đukanović je znao da neće biti suđen jer je ponovo predsjednik vlade. Istine radi, ja nisam nigde u interpretacijama optužnice, čak i u izjavama gospodina Šelzija, video da on tvrdi da se gospodin Đukanović pozvao na imunitet. To nigde nisam takav podatak naišao. Tačno je da govore o tome da on ima imunitet i da zato nije na optužnici, ali nigde se ne pominje da se on lično pozvao. Nije se ni morao pozivati. On je predsjednik vlade, došao je da razgovara sa gospodinom Šelzijem kao predsjednik vlade Crne Gore. Status tog pravnog procesa je sledeći. Optužnica postoji, ali sud tek treba da prihvati tu optužnicu. Istina, istina. Sud može i da odbije. Sud može i da odbije, istina. Od srpskih državljana na toj optužnici su Stanko Subotić i Andrija Drašković, ako se ne valjamo. Samo. Od crnogorskih? Od crnogorskih to su Vesko Barović, Branko Vujošević, Duška Jeknić, Ivan Išević. Da, to je to. U suštini, osnov te optužbe ili, da kažem, osnovno krivično delo kojim se ono bavi je pranje novca, kada je u pitanju Stanko Subotić. Osnovno krivično djelo po optužnici za Stanka Subadića je pranje novca, ali osnovno krivično djelo za sve njih je udruživanje sa mafijom. To je jedan zakon Rognoni Toro koji je donesen u Italiji prije 20 godina, a nakon pogibije istražitelja, generala Karabinjera i državnih tužilaca na Siciliji, i taj član zakona se zove 416 bis, to je asocijacione con la mafija, udruživanje sa mafijom. Dakle, to je osnovno krivično djelo koje su oni napravili. Njih ta optužnica tretira kao zločinačku organizaciju koja se udružila sa zločinačkim elementima u Italiji radi stjecanja velike materijalne koristi. Vaši intervjui i sve ono što govorite obilo je teškim optužbama i ponekad šokantnim stavovima, informacijama, tvrdnjama, kako god hoćete. Ne nudite baš mnogo dokaza, ali vratit ćemo se na sve slučajeve pojedinačno. Ono što želim u ovom trenutku da se pitam jeste vezano za srpsku optužnicu. Šta ste dali, da tako kažem, srpskom specijalnom tužilaštvu? Videli ste se s njima, ali sam video da ste u intervjuu rekli da je to bio neformalni razgovor između istražitelja specijalnog tužilaštva u Srbiji i vas. Pa pazite, kao što znate, ja sam ljetos dao te intervjue prvo crnogorskoj, pa onda i beogradskoj štampi. Bili su to Vijesti i onda Blic. I govorio sam otvoreno o svemu. Onda sam naravno, pokušali su ljudi koje sam citirao da me diskredituju, pa su onda se obratili tim novinama sa svojim objašnjenjima i svojim pismima i onda sam ja naravno dao još informacija koje imam. Na bazi toga, pretpostavljam, javio mi se državni tužilac za organizovani kriminal Republike Srbije, gospodin Radosavljević, čuli smo se telefonom i dogovorili da bih ja mogao u nekom vremenskom intervalu, što se na kraju krajeva i desilo, da razgovaram sa njegovim saradnicima. To se desilo u Zagrebu, to je bilo snimano video, ali ne predstavlja to dokaz na sudu. Naime, govorili smo o svemu i svačemu, ali ako bi to došlo do suda, onda ja moram fizički da se predstavim. Možete se dočiti na sudu? Sa velikim zadovoljstvom. Vi ste više puta pominjali da je zapravo ideju šverca cigareta u Srbiji kreirao mozak DB-a, zapravo Jovica Stanišić, i da je Stanko Subotić samo odabran da bi taj posao počeo. Zašto njega nema na optužnici ako je... Pa to morate pitati tužioca, ali dopalo mi se prije neki dan sam pročitao u novinama izjavu glavnog tužioca Republike Srbije gospodina Radovanovića koji kaže kada god, na nekoj konferenciji međunarodno je to rekao, kada god zagrebemo neki takav slučaj kriminala u našoj državi, na našoj teritoriji, onda vidimo da to sve potiče iz vremena rata. Dakle, morate da znate da ovaj šverc ogromnih razmjera, kako u Crnoj Gori i u Srbiji, nije mogao bez državnih struktura. On nije mogao da se odvija bez njih. Već sam jednom rekao da je državna struktura u Srbiji koja je upravljala tim poslom bila struktura kojoj je pripadao Jovica Stanišić, Mihalj Kertes, Milorad Vučelić, nije nimalo slučajno, su svi iz istog kruga, iz Bačke Palanke. I pretpostavljam da je gospodin Subotić izabran od njih kao čovjek koji je radio za gospodina Bokana, koji je tada bio državni partner Crne Gore. Da je kao čovjek koji je već ušao u poznanstvo sa određenim ljudima u Crnoj Gori, uključujući i Mila Đukanovića, on bio izabran kao najadekvatniji, kao neki koji će biti novi gazda posla u kojem je već bio šegrt. Tako da je sve logično, sve je vrlo lako objašnjivo. Zašto nema gospodina Stanišića, to morate da pitate tužioca u Srbiji, ali ja mislim da je on itekako bitan za ovaj slučaj i da se sa njim mora napraviti razgovor. On je to kreirao. Kako je uloga Milorada Vučelića bila u toj priči? Šta o tome znate? Milorad Vučelić je bio jako dobar prijatelj Svetozara Marovića i Mila Đukanovića i bio je čovjek za vezu ovog bačko-palanačkog lobija i Mila i Sveta. Dakle, on je bio ključan čovjek u tome i jedno vrijeme je bio benefaktor ovog posla. Mislim da je profitirao iz ovog posla i on dok nije došlo do njihove neke unutrašnje svađe. To bi on mogao najbolje da objasni o čemu se radi. Gospodine Kneževiću, ono što je u ovom trenutku verovatno pre svega predmet interesovanja hrvatskog tužilaštva jeste, a naravno i srpskog, jeste ubistvo vlasnika Nacionala, Ive Pukanića, koji je bio vaš prijatelj. Vi ste direktno optužili Mila Đukanovića i Stanka Subadića Cane kao naručioce tog ubistva, a onda objašnjavajući u jednom od velikih posljednjih intervjua rekli ste da se tu zapravo radi o indicijama i saznanjima na kojima bazirate svoje pretpostavke. Kako se može neko optuživati za ubistvo? Ja, naravno, i pretpostavljam mnogi drugi mogu da razumeju da optužujete, ne znam, za neka manja krivična dela ili protivzakonite ponašanje, ali da na osnovu indicija optužujete nekog za ubistvo, znate, to je veliki izazov. Zašto to radite? Ja ću se vratiti tačno na definiciju koju sam ja rekao na Hrvatskoj televiziji, a onda je ona prenošena u različitim medijima našeg regiona. Dakle, rekao sam ovako, ostavit ćemo sudu i tužilaštvu da dokaže sudu da presudi ko je nalogodavac tog ubistva. Ali ja, kao Ratko Knežević koji ima malo duže pamćenje, koji pamti svaki detalj u zadnjih 10 godina ovog cijelog procesa, smatram i mislim da će se na kraju doći do nalogodavaca koji su njih dva. Dakle, to je moja izjava. Ja to tvrdim, a do čega će doći sud i tužilaštvo, to je na njima da utvrde u njihovom procesu. Ja ne bih volio da ga ugrožava na bilo kakav način. Jel vam poznate teza da, koja se pojavila najprije u Hrvatskoj, pa sad se čuje naravno i ovdje da je Pukanić čovjek koji je uveo reket u hrvatsko novinarstvo? Pa, mnogo ljudi to priče i pitali su me na kraju krajeva neke vaše kolege prije toga. Ja ne znam za taj njegov običaj. Ja znam da je Ivo Pukanić u slučaju duvanske mafije, koje sam ja zbog svoje izloženosti u svemu tome pratio, da mu je nekoliko puta su mu bili nuđeni veliki iznosi novca od ljudi koji su bili direktni posrednici ili kuriri duvanske mafije. Znam isto tako da gospodin Pukanić nije nikada prihvatio ništa od njih. Da mu je zaista bio interes da se obogati, on bi jednu od tih ponuda prihvatio i ne bi morao možda više da radi. Ali on to nije uradio. U ovom slučaju pratio je svoj novinarski instinkt. Na kraju krajeva cijela afera u njegovim novinama nastala je samo na tome što je on htio da bude novinar i što je to uradio novinarski. Na najbolji mogući način na koji je to mogao. Premijer Crne Gore, gospodin Đukanović, tvrdi i kaže zapravo da je Pukanić u Bariju svedočio o sadržaju tekstove koje je pisao da bi reketirao one o kojima je pisao. Kako smo počeli ovaj razgovor sa informacijom o računima Kodeksa i Dalvića, onda bih rekao gospodinu Đukanoviću da o reketu on najbolje zna, jer je upravo preko računa Kodeksa on reketirao građane Srbije i Crne Gore. ako se ikada izađu na površinu plaćanja sa računa kodeksa, neke od njih sam imao prilike da vidim, vidjet će se koliko je novca gospodin Đukanović reketirao građane Crne Gore, državu Crnu Goru na čijem je čelu i građane i državu Srbiju. Dobro, ali ja sad govorim o drugoj vrsti reketa, dakle o reketu kao direktnoj uceni, ali kao krivičnom delu. Pa ako Đukanović ima dokaze za to, zašto ih nije pokazao? Ja mislim da je vrlo ružno pričati takve stvari o čoveku koji više ne može da se brani, jer je mrtav. Postoji priča i o vama, ali čovek je mrtav. Da, evo, ja sam živ još uvijek. Da, naravno, u redu. Ovo sam teo da ispitam. Dakle, nije gospodin Đukanović jedini koji govori o reketu. Blagota Baja Seković je, kažem, kontroverzna osoba ili ličnost ili... Nažalost, isto pokojni, da. Tako je. Izrešetan je Dan nakon što je u intervju Monitoru izjavio da ste vi reketirali Stanka Subotića, da ste zapravo tražili preko njega 1.600.000 maraka da bi Nacional prestao da piše o Canetu i o švercu duvana. Da, prvo ne znam kako su došli do iznosa od 1.600.000 maraka, pogotovo zato što... To je njegova izjava. Pa dobro, ali mislim, zašto nije 1.500.000, zašto nije 2 ili zašto nije 5? Iznosi koji su nuđeni gospodinu Pukaniću bili su jako veći od toga, 2 ili 3 puta veći od toga. Ja nikako nisam mogao da utičem na to. Mislim da se radilo o jednom pogrešnom spinu. Gospodin Subotić, inače, znam i čujem da od njegovog partnera Đukanovića dobija kritike da nije baš najbolji sa medijima, pa mu je Đukanović naredio da šuti. Rekao je tada nekoliko puta, prvo je pominjao Ratka Đokića, koji je isto pokojni, pa je pominjao mene, pa me na kraju kraja pred drugim opštinskim sudom tužio u privatnoj tužbi da sam ja njega reketirao. Naravno, u vrijeme kada je on imao mnogo većeg uticaja na sudstvo u Beogradu nego što sam ga ja ikada imao, on je tu tužbu, ja sam saslušan po toj njegovoj privatnoj tužbi, iznio svoje argumente i naravno sudstvo, odnosno drugi opštinski sud u Beogradu je odustao od te njegove prijave. Ali oni to malo vrte jer samo tako mogu da se odbrane. Ali ne pominjete Baju Sekulića, dakle to je gotovo zastrašujuća koincidencija, znate, da jednog dana da takvu izjavu o reketu i da sutradan strada. To je valjda bilo 24 sata razlike. On je izrešetan na klasično mafijaški način. Da, to je sjajno pitanje za gospodina Subotića i za gospodina Đukanovića da ga odgovore. Da odgovore na njega. To je odlično pitanje. Ne znam zašto bi gospodin Pukanić, pokojni, ili ja mogli da dam odgovor na to pitanje. Zašto? Zato što pominje vas. Pa, mislim... Ne pominje Mila Đukanovića, pominje vas kao čoveka koji je tražio reket. Ja ga sigurno nisam tražio i sigurno nisam bio u bilo kakvoj relaciji koja bi me mogla dovesti u vezi sa tim. Također ste optužili njih dvojicu za ubistvo Vanje Bokana u Atini. Na osnovu čega tvrdite da ta dva čovjeka stoji iza ubistva Vanje Bokana? Pa kad me svi pitaju o tim ubistvima koja su se desila, onda moram da kažem da se mora pratiti trag novca. Dakle, sva su ta ubistva manje ili više, ali uglavnom bila povezana sa poslom duvanskog kartela. Jednostavno je toliki novac bio u igri da su određeni ljudi imali neke druge apetite, neke veće, neke manje, neke iz različitog ćoška prilaza, svemu tome. Tako da gospodin Bokan je radio taj posao dugo vremena i bio istiran iz tog posla. Naslijedio ga je Stanko Cane Subotić. Stanko Cane Subotić, ja imam psihološki profil gospodina Subotića. On je u vrlo velikoj paranoji od svakoga koji bi mu mogao nauditi. Bio je jako uplašen gospodina Bokana. Onda je u toj svojoj tehnologiji prilaza prema svojim neprijateljima počeo da plaši gospodina Đukanovića da Vanja Elis sprema atentat na gospodina Đukanovića. Možda je to bila istina, otkud znam. Ali to je bio povod da on na kraju krajeva na jednoj proslavi na kojoj sam slučajno bio, ja sam vidio gospodina Subadića 3 puta u životu, jedan od ta 3 puta je bila ta proslava u augustu 1998. godine. On je zaista bio malo popio i treba mu dati kredit da ljudi kada malo popiju govore neke stvari koje ne moraju biti istinite. Ali je tada na sav glas pred svim ljudima koji su tu bili govorio kako će Vanja Bokan da nastrada. To je bila duša 1998. godina, Vanja je valjda nastradao tek 2001. Ali on to nije krio da on njega mrzi. Postoji jedna kontradiktornost koja dosta snažno relativizuje i dovodi u pitanje to što govorite o Vanji Bokanu. Naime, pročitao sam pažljivo vaš intervju u Blicu koji ste dali 12. augusta ove godine. Vi tada kažete Bokana je u Atini ubio niko drugi nego Baja Sekulić. Da. Dakle, čovjek koji je stradao nakon što je za vas rekao da ste reketirali Stanka Subadića Caneta, koristeći lažni švajcarski pasoš i takozvanu medenu klopku, to je valjda tehnika, jeli, da se čovjek navuče, a svu logistiku odradio je sada novi policijski pulen Goran Žugić. E sad, znate, Goran Žugić je ubijen u junu 2000. godine, a Vanja Bokan u oktobru 2000. godine. Šta objašnjava ovako neverovatnu grešku, jer ovde se ne radi o nekim, da kažem, maglovitim sećanjima iz srednje škole, ovde se radi o optužbi za ubistvo. Ako je to jedina maglovita... Nije, odmah da vam kažem. Jedna činjenica u mojim eterima, to je bilo dobro, ali samo da vam kažem nešto. Nažalost, govorimo o smrtima pa nekih ljudi. Ako god je mrtav, to nije dobro da je mrtav, naravno, bez obzira čime se bavi u životu. Ali gospodin Žugić i gospodin Sekulić su bili jako dobri prijatelji i bili su desna i lijeva ruka Stanka Subotića. Kada sam to rekao, znao sam što sam govorio. Ako pogledate optužnicu za gospodina Pukanića, onda ćete vidjeti da je praćen 8 mjeseci. Vanja Bokan je praćen, po onome što smo pokojni gospodin Pukanić i ja saznali, praćen je 2 godine. 2 godine se tražio najbolji način da se ubije Vanja Bokan. Kada sam rekao logistiku, logistika je i nabavka pasoša. Logistika je i prebacivanje oružja u Atinu. Logistika je i naći ljude koji će biti logistika svemu tome, znate. Tako da nisam napravio nikakvu grešku. Za to ubistvo logistiku je odradio Goran Žugić. Ali vrlo neobično, znate, zvuči da čovjek koji je, jeli, 5 mjeseci već mrtav kada je Vanja Bokan... Ali ja opet kažem, čovjek je praćen 2 godine. Potraga. Ove jeseni u novom terminu. Samo na B92 i B92 infokanalu. Vita premium. Tečno stanje optimizma. Always, brend uložaka broj 1 u svetu, predstavlja vam Always Duo, ekonomičnu varijantu pakovanja sa neverovatnih 30% uštede. Oni dani su upravo postali bolji. Dok ti spavaš, tvoj stomačić vari hranu i skuplja se i do 8 cm. Pa se može desiti da tečnost iscuri iz pelene i pokvasite, ali spavaćeš mirno, zahvaljujući Pampers peleni sa najelastičnijim trakama sa strane, koje se skupljaju i šire i do 10 cm. Pruža i do 12 sati zaštite od curenja za miran san. Pampers, mirne noći i razigrani dan. Baletski događaj sezone. Zvezde ruskog baleta 29. novembra u Sava centru. Vodeći solisti Baljšoj teatra u najlepšim numerama modernog i klasičnog baleta. Očaravajuća poetika i fascinantna virtuoznost ruskih majstora igre. 29. novembra u Sava centru. Hvala vam, hvala, halo oglasi za sve što se nađe u vašoj ponudi. Hvala vam, hvala, halo oglasi. Da ponude i nabave sad sve mogu svi. Kad kupuješ ili prodaješ, kupoprodajno se raduješ. I svaki put nešto pronađeš. Putovanja, nameštaj, zdravstvene usluge. Deči vrtić, tepih, servis, brojač, šopca, hrana, piće, zlata ribice. Halo oglasi. Sve i više od toga. www.lakodoposla.com Online berza poslova. Pronađite posao po vašoj meri. Napravite i postavite svoj CV. SMS-om primajte obaveštenja o najnovijim poslovima. Najbrži link između vas i vašeg budućeg poslodavca. www.lakodoposla.com Sokovi Fruvita Premium. Tečno stanje optimizma. Sljedeća patrola vodi vas u obilazak nekih novih mjesta zločina. Patrola. Kako biste opisali taj trenutak u kom vam je premijer Crne Gore Milo Đukanović u jednom ispovednom tonu, kako vi kažete, priznao da je imao učešća u organizaciji ili naručivanju bađenog ubistva? Gospodin Đukanović je dugo vremena bio partner sa gospodinom Subotićem i sa gospodinom Stanišićem i siguran sam da ni sa kim nije dijelio informacije koje je imao o tome. On je jako dobro, on je jako lukav čovjek i jako dobro zna da čuva svoje tajne. Ali smo na jednom rođendanu njegovog sina, 99. godine, poželio mi se da je ucijenjivan od ova dva čovjeka. I onda smo imali jedan dugi privatan razgovor na osnovu kojega sam ja zaključio ili recimo donio neki konačni zaključak o svemu tome. Morate znati da ja dugo vremena nisam živio u Crnoj Gori i da sam se onda vratio iz Vašingtona u Crnu Goru i da sam prvi put vidio u stvari i sklopio kockice mozaike šta se zapravo radi. Kada sam to čuo dan posle toga, rekao sam mojoj supruzi, ja više neću živjeti ovdje, ovo nije mjesto za mene. A odluka je bila bazirana i na svemu onome što mi je to večer gospodin Đukanović rekao. Možda je on imao trenutak slabosti, ali za mene je to bio dovoljan signal da znam o čemu se radi. Dakle, to je to. Istražnim organima ili na sudu, ako bi si ikad došlo do nekog drugog dokaza ili do neke druge stvari, mogu i da kažem. Ali to je to. Kad je to bilo, gospodin? To je bilo 13. novembra 1999. godine. Pa vi ste ipak održavali kontakte sa Milom Đukanovićem još dugo posle toga, do 2001. godine, ako se govorim, tada ste počeli da... Ne, ja sam se samo jednom čuo još sa gospodinom Đukanovićem i to je bilo proljeće 2000. godine. Zašto mislite da ljudi treba da vam veruju? Dakle, to je isti onaj čovek, dozvolite mi samo, dakle, to je isti onaj čovek o kom ste, recimo, 1997. govorili da je mlad, perspektivan i talentovan političar, da Crna Gora, ako hoće u Evropu, mora da glasa za Svetozara Marovića i Mila Đukanovića. Dakle, da je... Nije 97, 95. Da, ali pazite, recimo 2001. ste ih optužili, ali samo godinu dana pre toga govorite o njemu, o jednom pametnom, dinamičnom i mladom državniku koji je zapravo put Crne Gore kao Evropi. Vi nemate 15 godina. Dakle, vi ste odrastao čovjek, godinama ste se sa njim družili. Kako je moguće da neko do te mere može da zavede Ratka Kneževića da napravi jedan takav salto u odnosu prema jednom čovjeku? Prvo, John Maynard Keynes, jedan od najvećih ekonomista u svijetu, rekao je kad se promijene fakti, mijenjaju se moje mišljenje. Nisam rekao ovu rečenicu da bih je napravio svojim alibijem, ali je zaista tako. Svi mi rastemo i razvijamo se i svi imamo drugačije vizure. Ja sam siguran da i mišljenje gospodina Đukanovića o meni više nije ono koje je imao 90. godina. Ja sam pomislio sredinom 90. godina, možda sam bio naivan, možda se to nekako drugačije krstiti, da bi zaista Crna Gora mogla da postane jedna moderna demokratska država. Sada to ne mislim da ona može da bude pod Đukanovićem i pod Marovićem, nikako. Ali, nažalost, umeđu vremenu desilo se mnogo toga što je bilo vrlo argumentovano kako bih ja promijenio mišljenje. U redu. Hajde da pogledamo datume. Dakle, to o čemu pričate desilo se 99. godine. Malo čas ste rekli da ste odlučili da posle toga napustite Crnu Goru, jer je to neka realnost koju niste mogli da podnosite kao jedan normalan čovjek. E sad, gospodine Kneževiću... Kao jedan drugačiji čovjek, ne bih rekao jer imaš normalnih... 2 godine posle toga. Da. U intervju u Globusu. Dakle, 2 godine posle toga, ne 7 dana. Posle toga vi o Đukanoviću kažete jedini je visoki političar pravoslavne provenijencije koji drži do svoje riječi. Zapad je u njemu otkrio normalnog sagovornika koji će Crnu Goru pretvoriti u parlamentarnu demokratiju. Dakle, 2 godine od njegove ispovesti... Ja nikada nisam dao intervju u Globusu. Nikada u svom životu. Dobro, možda vas je Globus preneo iz nekog drugog časopisa. To nisu moje rečenice. Hoćete kažete da je ovo falsifikat? Ja nikada nisam dao u svom životu intervju Globusu iz Zagreba. Znam 100%. U redu. Ja ne kažem da je ovo intervju Globusu. Ja kažem da se to pojavilo u Globusu. Možda je Globus to preneo iz druge novine. Ja sam to video kao citat koji je Globus. Ja se ne sjećam toga, ali ako je taj citat i objavljen, onda sigurno nije iz 2001. godine. Da, iz 2001. sigurno. Možda se radi, sad ću da vam kažem, o tekstu koji je Denis Kuljić napisao u hrvatskom izdanju Playboya. A on je koristio sve što sam ja izjavljivao u zadnjih 15 godina. Dakle, 95. 6. i 7. godine, kada sam radio za gospodina Đukanovića, kada sam bio u njegovom timu, kada sam bio takozvani salesman te crnogorske priče na zapadu, ja sam zaista to uvjerenje imao. Nema nikakve dvojbe. To sam bio ja. Ovo nije drugi Ratko Knežević. Ovo je Ratko Knežević sa mnogo više informacije. I manje kontakta i manje državnih poslova. Mogu li to tako da kažem? Ne znam o kojim državnim poslovima pričate, pošto u onom... Jeste imali korist od toga što ste bili bliski sa Milom Đukanovićem i sa crnogorskom vladom, što ste zastupali, bili ste salesman crnogorskih interesa ili... Od trenutka kada sam postao zvanični salesman crnogorskih interesa u Evropi, odnosno u SAD-u, nikakav posao nisam radio sa Crnom Gorom. Radio sam za platu. Možda malo veću. Nemojte, molim vas, čekajte. Od 95. do 97. Veliki slučaj koji je ovde protiv vas u Londonu vođen u Engleskoj i Britanskoj carine vodila. Ali to je slučaj prije 94. godine. Znači, od trenutka kada sam preuzeo funkciju šefa misije u Vašingtonu, radio sam isključivo za platu. Taj slučaj je bio iz 93. Ja vas pitam koliko ste koristi imali od svojih veza sa crnogorskom vladom, Milom Đukanovićem? Nebitno. U odnosu na ono što sam prije toga radio, što sam nakon toga radio, nebitno. Recimo $400.000 je nebitna cifra? Ne mislim da je to bitna cifra u mom životu ili u omjeru onih poslova koje sam radio i mislim da je pošteno zarađena. Ja nisam nikada nikome uzeo iz džepa $400.000. Po vašem priznanju, $400.000 profita je profit iz jednog posla, dakle iz posla uvoza opreme za crnogorsku vojsku i policiju. Samo nije bila crnogorska vojska, bila je samo policija. Sunday Times piše da je bilo pitanje oružje, ali hajte da nas zanemarimo. Ne, sigurno nije bilo oružje, jer nije bilo nikakve potrebe uvoziti nikakvo oružje u Crnu Goru. Balkan je bio pun oružja. Radilo se o uniformama i radilo se o rekvizitima za policiju koje nisu oružje. Dakle, da li su to kajiši, da li su to pendreci, da li su to, ne znam, neke palice, ali to je bilo to. Uglavnom, oružje, da se razumijemo. Vašim rečima, vašem priznanju, oružje nije bilo oko $400.000. Pa mislim da jeste. I mislim da je to pitanje postavite njima, to je bilo prvo vrijeme sankcija. Drugo, to je bilo... U to vreme plate u Crnoj Gori su bile $7-8. Moguće, pretpostavljam. U svakom slučaju, ja sam to sigurno jeftine nabavio nego što su oni to i kasnije kupovali iz lokalnih izvora. U redu. Dakle, imali ste ozbiljnu korist od kontakata sa crnogorskom državom? Pa, ajmo to tako nazvati, imao sam, eto, tu korist. Vi ste zapravo za sebe rekli da niste bili insajder, da ste zainteresovani outsider i kad čovjek čita vaše izjave, nekako izgleda kao da ste dvogledom pratili sve ono što se događa u Crnoj Gori i Hrvatskoj. Međutim, postoje činjenice koje vas dovode u kontekst ozbiljnih poslovnih kombinacija, ne samo u Crnoj Gori, već i sa, između ostalog, nekim veoma kontroverznim ljudima u Hrvatskoj. Jedan od njih je Hrvoje Petrač, vi naravno znate o čemu ja govorim. Postoje zapravo dokazi da ste bili u veoma čvrstim poslovnim vezama, između ostalog i sa čovjekom koji je hrvatski kriminalac, koji sada služi zatvorsku kaznu zbog kidnapovanja maloletnog sina generala Zagorca. Vi ste više puta govorili da ste s njim bili na skijanju, da imate neku vrstu prijateljstva na distanci, međutim to, gospodine Kneževiću, nije tačno. Dobro. Šta vi kažete da je tačno? Ja kažem, ja vas pitam, zašto ne govorite istinu? Vi nađete jedan jedini dokaz da sam ja ikada u svom životu uradio bilo kakav posao sa Hrvojem Petračem. I ja ću vam ponuditi pregršt dokaza da ste govorili o raznim poslovnim kombinacijama, da ste govorili i planirali različite dilove od cigareta do banaka. Da, govorite o takozvanom transkriptu razgovora koje je svevremeno objavio Nedeljni telegraf u vrijeme kriznog menadžmenta. Ne samo Nedeljni telegraf, izvinite, molim vas. Ali Nedeljni telegraf bio glavni. U vrijeme kriznog menadžmenta... Zaboravite telegraf, ja govorim o Hrvatskoj u ovom trenutku. To je dokument koji je pružio od hrvatske policije do tužilaštva i takozvanog odvjetništva hrvatskog, koji je bilo uključeno u čitava Hrvatska država. Ja nikada nisam radio nikakav posao sa gospodinom Hrvojem Petračem. Jako sam ga dobro poznavao i bio sam u kontaktu. A ste mu pomogli da organizuje neke poslove, da odradi neke poslove? Ne, decidno ne. Hoćete da vam citiram neke delove transkripta? Ja ih znam i možete, ali niko nikada nije proverio valjanost tog transkripta. Ima ljudi koji žive od nedostatka dokaza, gospodine Kneževiću, ali niko ne spori autentičnost tog transkripta. Izvinite, molim vas, dozvolite mi samo da završim. U tom istom transkriptu ili u toj istoj predstavi gospodin Mesić, predsjednik Hrvatske države, vjerovatno jedan od najboljih državnika koje je Balkan imao nakon rata, isto je tako nazvan šefom mafije, i neki različiti ministri za koje nikad ništa nije dokazano. Dakle, radilo se o kontraudaru osoba iz Srbije. Konkretno, Beba Popović je orkestrirao cijelu akciju i vi to dobro znate. Nije Beba prisluškivao, gospodine Kneževiću. Ne, Beba je kupio taj transkriptu. Možda imao svoj interes, ali to uopšte nije bitno. Transkripti su se pojavili u Hrvatskoj. Beba je kupio taj transkript i omogućio ga za objavljivanje na Nedeljnom telegrafu. od ljudi koji su to ponudili iz Hrvatske. To ni jedna ozbiljna novina u Hrvatskoj. A morate tada znati da gospodin Pavić, koji je bio konkurencija gospodinu Pukaniću, nije bio u dobrim odnosima sa njim. Zašto to ni jedna ozbiljna novina u Hrvatskoj nije objavila? Hoćete mi to reći? Zašto? Ne znam. Ja to zaista ne znam, ali znam da je taj dokument kružio od hrvatske policije do tužilaštva i pravobranilaštva, da niko njegovu autentičnost nije osporio, dozvolite mi molim vas. Dakle, on barata sa vrlo preciznim vremenima, danima, satima, adresama, imenima, formulacijama. I onda on tu kaže, recimo u tom transkriptu, Petrač kaže, nazove sekretaricu nekog ministra i kaže, znaš, možda bih mogao preko ovog Kneževića dovesti HSBC banku u Hrvatsku ili tako. Tako je, pa dobro, evo, to je poslovna kombinacija. Ali kaže, ali između ostalog... Kako vi znate da li sam ja autorizovao tu poslovnu kombinaciju? Između ostalog, pitao vas i da li imate crveni, ja pretpostavljam da nije mislio na Paradajz, nego da je mislio na Malboro. Znate, pominju se prodaje hrvatskih banaka, baš to, o čemu govorite. Pominje se dovođenje kompanija koje bi trebalo da asfaltiraju Hrvatsku i tako dalje. Dakle, ne je obavezno u lošem kontekstu. Ja opet još jednom kažem, molim vas prvo, nikad se u životu nisam bavio švercom cigareta. Taj dio, ne da nije istinito crveno, pa ne znam, to pitajte... Hoćete reći da je to izmišljeno? Da, hoću to da vam kažem. Nikad se u svom životu nisam bavio švercom cigareta. Jeste živeli u stanu, gospodine Petrača? Ne. Jeste bili prijavljeni kod njega u stanu? Ne, to je moj stan. Ja imam svoj stan u Hrvatskoj. Taj dragi čovjek, gospodin Petrač, izdržava kaznu zbog kidnapovanja. Opet se vraćamo na vaše zablude. Ne može se reći da ste imali 15 godina kad ste to čovjeka upoznali. Ne, nisam sigurno. To je veliki problem u njegovom životu. A u vašem? Pa zašto bi bio moj? Zato što se družite sa čovjekom takve... Ne družim se od tada. Provinencije. Ne družim se od tada. Ali ste se družili, gospodine Kneževiću. Znate kako? Vi možete reći da, ja sam pogrešio. Ali kad neko napravi niz takvih grešaka u prijateljstvima sa toliko godina, onda je to već nešto što je kompleksno. Moram nešto da vam kažem, pošto vi dolazite iz jedne urbane sredine kakva je Beograd. Vi znate da je kriminal na zapadu getoiziran. Kod nas nije. Kod nas je tranzicija i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori. Na kraju krajeva, ja sam se... Najveći kriminalac sa svih ljudi koje ste pomenuli je Milo Đukanović. Pa mi je bio svjedok na venčanju, pa je bio predsjednik vlade, pa sam ja radio za njega. Ne možete vi to tako raščlanjivati. Znate? Pa mogu. Ja jednostavno povezujem ljude sa kojima ste se družili. Ajde da pomenem još neke. Recimo Vlastimira Zečevića ili Mićka Talijana. On je također ubijen, nažalost, stradao je na jedan klasičan mafijaški način. Izrešetan je. Njegovi roditelji vas pominju kao kuma i prijatelja kuće. Mogu da vam pomenem Milana Milančeta Rajčevića, koji je također... Rajkovića. Da postoji priča, ne znam da li je tačno, da je u njegovom stanu kod pretresa nađena vaša lična karta. Dakle, da ste imali odnose sa njim. Sa gospodina Rajkovića sam baš... Kako je moguće da neko takve promašaje pravi u svojim prijateljstvima? Zašto bi to bio promašaj? Sa gospodinom Rajkovića sam baš bio prijatelj, gospodin Zečević mi je bio jako drag. Mislim da sam, mogu da kažem, i sa njim bio prijatelj. Da li radi se o kontroverznim ljudima ili da kažem ljudima kontroverzne biografije? Vi znate kakva je konotacija, tako mediji govori ili u Crnoj Gori i u Srbiji. Svuda smo mi ponegde kontroverzni, znate, kako kaže ono u Bibliji, ko je nevinak baci kamen prvi. Ali radi se zaista o mojim prijateljstvima i radi se o ljudima koji su u datim vremenima nastradali u određenim sukobima. Gospodine Kneževiću, jedna velika tema za ovaj razgovor je zapravo, imajući u vidu vaše prijateljstvo sa Pukanićem i način na koji o njemu govorite i na koji ga branite i na koji govorite o nacionalu, jeste tema Zoran Đinđić, koji je bio jedan od crnih junaka nacionala u jednom periodu 2001. godine i pravo da vam kažem, postoji nešto što baca veliku sumnju na sve takozvane istraživačke napore nacionala. To je upravo priča o Zoranu Đinđiću kao šverceru i kao duvanskom mafijašu. Do danas nije poznat ni jedan dokaz da se Đinđić bavio švercom cigareta. Ima bezbroj indicija i indirektnih dokaza i izjava, ako hoćete, da je nacional čitavu priču oko Zorana Đinđića spinovao u interesu tvornice Duhana Rovinj, a tu su se podudarili i interesi međunarodne kompanije Japan Tobacco International. Gospodin Đinđić je nesumnjivo bio jedna ozbiljna reformska snaga u Srbiji. Ne, bio je duvanski Bos i mafijaš u Nacionalu kod vašeg prijatelja Ive Pukanića. Odlično, ovako. Nisam pročitao ponovo te tekstove da bih mogao da vam kažem kako se on tamo pominje. Činjenica je da se on tamo pominje i najjači dokaz da je vlada gospodina Đinđića i sam gospodin Đinđić bio u određenom dilu sa gospodinom Subotićem je izjava gospodina Subotića data ove godine, ponavljam, ove godine, Jutarnjem listu, u velikom intervju koji je dao gospodinu Albuquerqueu u Ženevi, u kojem kaže: ja sam pomogao demokratske promjene i demokratsku stranku sa 10 miliona eura. Njegova reč kao i vaša reč, u ubistvima, bez dokaza, bez ozbiljnih argumenta. Onda idemo dalje. Pa ajte, molim vas, kakve to veze ima sa... Jesam li se ja vozio sa Subotićevim avionom i slikan na aerodromu u Moskvi? Je to dokaz da je Đinđić bio mafijaški... Ne, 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 ja to nikada za njega nisam rekao, broj jedan. Čekajte, molim vas, čitali ste tekstove. Ne radi se o jednom ili 5, radi se o 100 tekstova. Ja to nikada nisam rekao za gospodina Đinđića. Rekao je vaš prijatelj, Ivo Pukanić. Ali vi stalno mene namećete neke prijatelje. Ja sam ja odgovaram za svoje izjave. Vi branite integritet Nacionala. Ja ne govorim samo o vašem prijateljstvu sa Ivom Pukanićem, već govorim o tome da vi neprestano branite integritet Nacionala i tvrdite da je to jedna ozbiljna istraživačka novina koja je došla do ozbiljnih podataka o švercu duvana i da je zbog toga njen vlasnik Ivo Pukanić stradao. Zbog toga ste vi osoba za ovakav razgovor. Ok, ako nije tako, dakle, sad sam pomenuo 10 miliona, ako je rekao Subotić, pa sam pomenuo avion. Ako već nije tako, u nekoj od knjiga gospodina Beba Popovića imate razgovor. On, dakle, piše, on potvrđuje da dolazi u Bermudama Legija, koji je optužen, koji je zatvor za ubistvo Đinđića, da dolazi u Bermudama, znači nimalo ne pošto instituciju koju dolazi. To je poznato. Na stepenice, molim vas, samo detalj. Na stepenice vlade... Sa Legijom znamo i pod kojim okolnostima... Da, ali samo moment. Da postoji objašnjenje za mnoge susrete. I traži da se vrati dug od 10 ili 12 miliona maraka Srećku Kesneru, koji je desna ruka Stanka Caneta Subadića bio do tada. Zašto Legija? Da on dolazi, Beba piše, da on dolazi i da to traži od Zorana Đinđića. Zašto Legija dolazi kod predsjednika vlade Srbije sa tim zahtjevom, a to sve citira Beba Popović? Zbog čega? Hoćete vi meni sada to objasniti? Ja ne vidim toliko snažan kontekst u kojem sad sve to pominjete. Ili sad hoćete da branite tu tezu da je Zoran Đinđić bio... Ne, ja nikada nisam rekao da je on švercer. Ja sam samo rekao da je bio jako dobar sa Stankom Canetom Subutićem i sa Milom Đukanovićem. Da li je bio jako dobar, to je sad stvar, kako da vam kažem, za raspravu. Da li je on bio dobar u pravostu? Da li je on bio dobar ili Beba Popović koji je bio određeno vrijeme u njegovom timu i Čeda Jovanović? Ali to sve nema veze, gospodine Kneževiću. Ja vas pitam za objašnjenje 100 tekstova. O Zoranu Đinđiću, dozvolite mi, molim vas. Neće biti da su bile 100, molim vas, sigurno. Molim vas, dakle, Nacional je konsekventno pisao duže od godinu dana i svakodnevno pominjao i Mila Đukanovića i paralelno sa njim Zorana Đinđića, koji je inače samo 4 meseca pre nego što je Nacional otvorio priču o Zoranu Đinđiću postao premijer Srbije. Dakle, on je postao premijer u januaru, Nacional je počeo krajem aprila, početkom maja da objavljuje tekstove o Zoranu Đinđiću kao šverceru. Ali molim vas, ja vam postavljam direktno pitanje. Dakle, to o čemu vi pričate su vaši stavovi, neke činjenice koje verovatno imaju svoje objašnjenja, a ja vam sad suprotstavljam snažne interese TDR-a koji je molio za sastanke kod Zorana Đinđića. Evo, imam ovde pismo Tvornice Duhana Rovinj koje moli premijera Srbije, jer je ta fabrika, zapravo njene cigarete su imali status domaćih cigareta, nije se plaćala carina na njih. Zoran Đinđić odlučio da to ukine. Kao i to što je odlučio da uvede jednu novu fabriku, to je bio British American Tobacco, što naravno nije bio interes ni TDR-a, ni Japan Tobacco. Ali je bio Stanka Caneta Subotić. Na koji način? Stanko Cane Subotić ima ugovor sa British American Tobacco da naprave fabriku cigareta u Srbiji. I on je bio lobista njihov. A da je igrao duplu igru pokazuje i tabela koja sam vam poslao sa računa Kodeksa, a samo je Power of Attorney računa Kodeksa ima Stanko Cane Subotić. Koliko je otišlo uplata Tvornici Duhana Rovinj? Hoćete to da pokažete vašim gledateljima? Imate te tabele, dao sam ih. Znači, tačno se kaže datum, pa se kaže cifra, pa se kaže broj računa i uplata. Svaka treća uplata sa tog računa je Tvornici Duhana Rovinj. Stanko Cane Subotić je bio jedan od najvećih klijenata Tvornice Duhana Rovinj. Ja sam već jednom rekao, ponovit ću sada ovdje, nisam se nikada u svom životu bavio cigaretama. Ne znam nikoga iz Tvornice Duhana Rovinja. Nikada ni jednog čovjeka nisam sreo iz toga. I ne znam da li je, osim reklamnih, jer je možda objavljivao njihove reklame koje su druge novine, gospodin Pukanić imao nekog interesa. Mislim da gospodin Đinđić nije bio target njegovih napada, ja to smatram, ali da je gospodin Đinđić ili njegova vlada ili ljudi oko njega da su dali jako puno povoda da se vežu sa gospodinem Subotićem. Na kraju krajeva, iskreno priznanje gospodina Subotića u Jutarnjem listu je da je dao 10 miliona eura Demokratskoj stranci. Molim vas, kakvih je to 10 miliona? Ko sa 10 miliona daje podršku demokratskim promjenama? To će gospodin Subotić morati da dokaže. Ne, gospodin Subotić je kupovao zaštitu, znate. Da li je taj novac otišao na privatne račune? Da vas vratim još samo jednom na vaš pristup Stanku Subotiću, za koga govorite da je kriminalac, švercer, da je sve što je vama rekao neistina. Jedino verujete u ono što je rekao kada je u pitanju Demokratska stranka i to da je dao 10 miliona evra Demokratskoj stranci. Kako možete da verujete u to čoveku za koga govorite sve ovo što govorite? Ja sam izanalizirao poslovni i ljudski profil gospodina Subotića. Ja ga držim za svog neprijatelja. To je jako opasan čovjek. Šta kvalifikuje gospodina Subotića za poslove koje on radio? Ima li on neko obrazovanje? Ima li iskustveni biznis iz svega toga? Ja sam samo pitao kako je moguće da ništa drugo ne verujete od svega što govori. Zato što znam kako kupuje osobe. Znam kako kupuje osobe i kako kupuje političku naklonost. Večeras u replici pričamo o poslednjem činu donošenja Statuta Vojvodine. Gosti Bojan Kostreš, Dušan Bajatović, Miloš Aligrudić i Aleksandar Martinović. Imate pravo na repliku. Večeras u 10. Sokovi Fruvita Premium. Večno stanje optimizma. Gde god da krenem, prašina me prati. Kako da moja kosa bude čista i puna volumena? Wash and Go. Pravi više pene i pere kosu bolje od mnogih jeftinijih šampona. Jedino što me sada prati je njegov pogled. Super čista kosa, 100% volumena. Sada pronađite u prodavnicama specijalnu Wash & Go ponudu sa šamponom i gratis balzamom. I Grupo Cultural Argentina vas pozivaju do 15. januara 2010. godine u čudesni svet dinosaurusa. Dinosaurusi Argentine, džinovi Patagonije, Impuls Hala pored Continental hotela, generalni sponzor Raiffeisen banka. Boriti se protiv gripa nije lako. Ali ima kako. Pokrijte usta i nos maramicom kada slijete i kašljete. Odmah je bacite u kantu za otpad. Ako nemate maramicu, kinite u nadlakticu. Izbegavajte rukovodnje, grljenje i ljubljenje kada slijete i kašljete. Ostanite kod kuće kada ste bolesni i pozovite lekara. Redovno perajte ruke. Čuvajmo se od gripa. Tajna stara 2000 godina. Nadprirodna sila koja može da promeni svet. Pitanje je samo ko će prvi da pronađe Longinovo koplje. Nedelja u 2. Samo na B92. Sponzor filma Dormeo. Sokovi Fruvita Premium. Večno stanje optimizma. Ču o švercu duvana zamenio je šverc narkotika. Pre izvjesnog vremena u Latinskoj Americi zaplenjena jedna ogromna količina kokaina, 2,1 tone, ako se ne varam. U to priču upetljeno su mnoga imena i Srbije i Crne Gore, bilo je uhapšenih i sada su u zatvorima, pre svega zapravo u Srbiji i u Uruguaju ili Argentini, ako se ne varam. Šta je nama poznato? Mediji pominju biznismena iz Pljevalja kao jednu od osoba koja je uključena u ovu priču. Spekulisa se i o tome da je bilo pucanja revolverima, jeli, zbog ove zaplane. Šta znate o tome? Pa eto, čuo sam isto što ste i vi čuli. Da je valjda taj gospodin iz Pljevalja došao u sukob sa bratom gospodina Đukanovića, jer je brat gospodina Đukanovića finansirao neke od njihovih poslova, pa nije isplaćen, pa je došlo do toga. Ali naravno, samo čuli ili nešto o tome znate? Samo sam čuo, zaista ne znam mnogo više. Ono što zasigurno znam je da su gospoda Šarić, ako je o njima riječ, trebali da preuzmu sve poslove gospodina Subotića u Srbiji onoga trenutka kada je došlo do mogućnosti zapljene Subotićevih poslova, vrijednosti, novca i svega onoga što ima u Srbiji. Odustalo se od toga kada su vjerojatno pretpostavili da su i gospoda Šarić pod nekom vrstom istrage. Dakle, ono što hoću da kažem, vrlo je bitno da se te alijanse koje su stvorene u vrijeme sankcija, koje su stvorene u tim poslovima, da se stave pod lupu, da se vidi o čemu se radilo. Ja recimo imam informaciju koju mi je prenio Nebojša Medović, jedan od lidera opozicije iz Crne Gore, da gospodin Subotić je godinama već pere novac za gospodu Šarić preko svojih kanala, za proviziju. I to treba provjeriti, znate. To je isto neka indicija, to je isto neki podatak i treba ga provjeriti. Osim toga, 12.7. ove godine, gospodin Subotić je bio sa gospodom Šarić u Kotoru, u diskoteci, i to je podatak koji također treba provjeriti. Ali ponavljam, da, naravno, slika u zadnjih 15 godina. Znam da je Srbija napravila ogromne korake, nešto uz pomoć Haga, nešto i sama, da raščisti tu ratnu i profitersku situaciju. Ali bez, opet ponavljam, bez rješavanja enigme Stanka Caneta Subotića, Srbija neće tu sliku imati cijelu. Osim nekih, ili da kažem, pojedinih kontradiktornosti koje relativizuju neke vaše tvrdnje o kojima smo govorili večeras, nevolja i ta, gospodine Kneževiću, da mnoge vaše izjave prate demanti ljudi o kojima govorite ili koje citirate. Poslednja osoba koja je to učinila je američki diplomata Robert Gilbert, koji je jednostavno rekao da je sve što ste saopštili u vezi sa razgovorom kom ste prisustovali između njega i Mila Đukanovića u vašoj kući neistina, sem činjenice da se on odvija u vašoj kući. Prvo, to je bivši američki diplomata, a onda na njegov demanti, ja sam njega demantovao, i sad naravno se to ne bi stalno nastavilo, volio bih da sretnem na Londonskom sudu, baš sam se raspitao, dovoljno je da sam ja taj tekst pročitao u Londonu, takva su zakonska pravila ovdje gdje se sada nalazimo, pa da mogu da tužim Londonskom sudu gospodina Gilberta. Postoji još jedno pitanje koje želim da vam postavim na kraju ovog razgovora, a vezano je za sve to što iznosite. Postoje oni koji smatraju da je to vaš način preventivnog ponašanja. Da je to način na koji štitite svoj život, da postoje stvari koje možda nisu istinite, ja vas sad suočavam sa ocenama vaših izjava i intervjua, ali da vi to radite jer ste potpuno uvereni da je to način da obezbedite sopstvenu bezbednost. Ne, to nije istina. Mislim da sam ja jednako bio ugrožen i bez ovoga i sa ovim. Možda sa ovim čak i nešto više sada. Dok to ne završi u institucijama Srbije, Hrvatske, Crne Gore ili drugih zainteresovanih zemalja, ovo će i dalje ostati jedna fina medijska priča koja je punila naslovne stranice ili glavne termine na televizijama. Hvala vam na vremenu koji ste posvetili gledalcima televizije B92. Hvala vama.